Ja sam Gabrijela Bošnjak, članica sam predsjedništva HSLS-a, poduzetnica u građevinskom sektoru, ali prije svega velika entuzijastica liberalizma i ideje slobode. Još od djetinjstva kao mala bila sam zaista osjetljiva na nepravdu i nekako kroz godine rekla bih da se ta moja osjetljivost na nepravdu izverzirala u osjetljivost prema svakom obliku diskriminacije i nepravde u svijetu. I osjećala sam da jednostavno imam što za reći protiv toga i da imam što za reći u ime vrijednosti u koje vjerujem. I dalje je nekako taj tijek me vodio svojim nekim putem. Nisam nikad namjeravala biti političarka, samo sam imala nešto za reći. Što se tiče političke profesionalne karijere, nemam nekakve određene daljnje korake. Ja sam vođena idejom slobodnog društva, društva jednakih prilika, ekonomski prosperitetnog društva, kako u Hrvatskoj, tako u regiji i EU. I prihvatit ću svaku priliku u kojoj ja mogu doprinijeti da dođemo do takvog društva. Što se tiče mog angažmana u politici, ne bih ga nazvala baš karijerom jer sam negdje na svojim počecima tek, ali mogu reći da je moj entuzijazam za politikom počeo još na početku studija međunarodnih odnosa i diplomacije, kada sam na jednom od predavanja o političkim ideologijama spoznala svoju političku orijentaciju. Profesor nam je svima podijelio poveznicu da ispunimo test političkog kompasa i zatim nas je zamolio da na ploči ucrtamo gdje se mi na tom kompasu nalazimo. Od nas 60, samo 3 nas je bilo otprilike u centru i liberalnom dijelu spektra. Nakon toga počela sam intenzivnije proučavati te političke ideologije, razlike među njima, te neke dublje interese zašto se ljudi konkretno odlučuju za pojedinu političku ideologiju i to me u konačnici dovelo i na vrata HSLS-a. Liberalizam živim i u njega vjerujem, jer vjerujem u slobodu pojedinca i tržišta, prava svih građana i važnost jednakih prilika za sve. Dok se radikali bave podjelama, mi donosimo rješenja. Rješenja za bolju kvalitetu života svih građana. Zato je važno da u Europskom parlamentu imamo zastupnike koji će se boriti za politike zdravog razuma i istinske vrijednosti. Mislim da definitivno put je da čovjek koji je zadovoljan i koji ima osnovnu egzistenciju i egzistencijalna pitanja riješena, da će definitivno bolje prihvaćati društvo i različitosti u društvu nego onaj koji se bori za golu egzistenciju. Tako da ako već moramo birati od čega bismo krenuli, možda bismo mogli pogledati te činjenice pa krenuti od nekakve ekonomije koja bi donijela veći prosperitet društvu da bi onda to društvo moglo slobodnije i ravnopravnije pristupati u međuljudske odnose. Moj najveći profesionalni uspjeh bio bi razvoj moje tvrtke koju sam 2020. pokrenula s ocem i kroz vrijeme lagano preuzimala odgovornost. Danas imamo oko 30 ljudi, jednu ozbiljnu organizaciju na koju sam ponosna, s kojom radimo za vrijedne i velike projekte, za velike kooperante, jedne od najvećih u Hrvatskoj. Ja uvijek priču vraćam na pojedinca jer vjerujem da pojedinac može prevazići sve izazove koji su u nekakvom okviru političke situacije ili države, ali na kraju dana često si znam postaviti i pitanje zašto bi trebao. Jer vjerujem da za mlade ljude država treba omogućiti nekakav okvir u kojem pojedinac može imati jednake prilike kao njegova okolina i da je to jedno okruženje u kojem svi možemo zdravo i odrastati i stvarati obitelji, zapošljavati se, otvarati poduzeća i kao takvi funkcionirati kao zajednica. Neki od glavnih izazova mladima već danas upravo iz raznih problema postaje i mentalno zdravlje kao broj 1. To je naravno proizvod toga što mladi često imaju i nestabilne poslove. Znači više nemamo konkretno problem nezaposlenosti kao takve, imamo problem nestabilne zaposlenosti za mlade koji dobiju posao, ali vrlo dugo ih se drži na određeno radno vrijeme, pa zbog toga ne mogu ostvariti ni kredite kojima bi kupili svoj dom, prisiljeni su živjeti u podstanarstvu, možda ne mogu neki pronaći ni poslove u struci pa su prisiljeni raditi van svoje struke, što kroz godine dovede do toga da su sve dalje od onog što ih zapravo zanima i što im je u okviru struke.
To je jedan niz problema koji naravno pojedinac uvijek može prevazići, ali mislim da ipak kao društvo imamo određenu dužnost da svi zajedno stvaramo uvjete u kojima će mlada osoba imati lakši put. Vlade definitivno imaju najveću moć i resurse kojima mogu prevazići te izazove. Rekla bih da nevladini akteri, točnije organizacije, donose određene inovacije i fleksibilnost pri tome, ali u konačnici dolazimo na najključniju stvar, a to je opet angažman pojedinca, čovjeka, građanina koji jednostavno mora djelovati aktivno i zalagati se za ono društvo za koje vjeruje da je najbolje za što veći broj ljudi. Po mom mišljenju, najveća prepreka je manjak informacija za pokretanje poslovanja, posebno za mlade ljude koji imaju i neke prilike. Sada recimo u Hrvatskoj ima raznih prilika i potpora od strane EU, ali za njih se nedovoljno zna, nisu toliko promovirane. Naravno, jedan od najočiglednijih problema je i ta preteška i komplicirana birokracija. Osim toga, navela bih visok stupanj korupcije koja jednostavno otežava probitak na tržištu. Ne bih to ni nazvala slobodnim tržištem u potpunosti, s obzirom koje sve izazove jedan poduzetnik u Hrvatskoj pa i regiji ima. Vjerujem da je u ostatku regije utoliko teže za one dijelove koji nisu na europskom slobodnijem tržištu, pa je i to jedan određeni izazov zajedno sa političkom nestabilnosti koju to nosi. Prije svega volim uvijek naglašavati da je dokazano da su društva sa slobodnijom ekonomijom i slobodnijim tržištem ona društva u kojima su i ljudska kvaliteta života i ljudska prava uvijek na boljoj razini. To ide jedno s drugim i tome se jednostavno moramo posvetiti i uvidjeti vrijednosti zapravo jedne kvalitetne ekonomije i poticanja poduzetništva kod mladih. Vjerujem da je situacija daleko od idealne. Vrlo brzo smo uzeli zdravo za gotovo one vrijednosti koje su nam omogućile slobodu, koje su nam omogućile mir i prosperitet, barem u Europskoj uniji. Pa je tako cijela EU i rekla bih i regija, pa time i Hrvatska, krenula u jednom smjeru ekstremnijih ideja. I mislim da to nije dobro za društvo. Mislim da nam trebaju zdravorazumske politike koje vode razvoju, koje vode boljoj kvaliteti života. Ali i dalje nisam obeshrabrena, jer kroz svoj politički angažman i sudjelovanja na raznim konferencijama, seminarima, ja sam upoznala jako velik broj pojedinaca koji se bore za te vrijednosti i koji ih vrijedno čuvaju. I sve dok takvih pojedinaca ima, vjerujem da za društvo uvijek ima nade. Ne volim određivati da je nekoj skupini lakše ili teže. Rekla bih da je možda ženama izazovnije prikazati se i zapravo mislim da imamo duži put dokazivanja društvu da znamo o čemu govorimo, da su naše vrijednosti zaista naše vrijednosti, da nisu nečije tuđe i nečije usađene. Često sam imala prilike u kojima su mi muškarci objašnjavali vrijednosti stranke u koju sam se učlanila nakon što sam studirala upravo o političkim ideologijama. Mislim da se to nešto rjeđe događa muškarcima nego ženama. Evo, to je nekakav početak. Naravno da ima i predrasuda, ima i diskriminacija. Osobno sam imala sreću da se ne susrećem kroz svoj put sa nekim težim oblicima toga, ali znam da je mnogim ženama izazovno. Osim te promjene koju sam vidjela, također sam u toj prilici puno radila na svom javnom nastupu, stjecala samopouzdanje prilikom svojih prvih pres konferencija, prvih snimanja, prvih izjava na radiju i nekako zaključila da to možda i nije toliko strašno i da stvari koje politika donese i koje angažman donese ipak prevažu u odnosu na strahove koji s time idu. Vjerujem da je kroz trenutne političke i zakonodavne okvire to nekako izbalansirano i u redu postavljeno u teoriji. Međutim, kad dođemo do prakse i svojih osobnih iskustava, to je daleko drugačije. Ono na čemu najviše trebamo raditi je upravo ta svijest da u svojoj okolini činimo najviše, da bismo smanjili te predrasude, da bismo odgajali našu djecu i van tih nekakvih okvira patrijarhalnog društva koje postavlja neke svoje uvjete življenja. Trebamo težiti slobodi, trebamo težiti ravnopravnosti i definitivno da na tom putu smo, rekla bih, tek na nekakvim počecima.
Mislim da je zapravo najveći pokazatelj za mene, pokazatelj onoga što politika može učiniti i moć promjena koje ona može donijeti, bio kada sam u okviru Mladeži stranke se zalagala za povišenje praga neoporezivih primitaka za studentski rad. Tada je ograničenje, prvi limit studentskog rada za oporezivanje bio oko 15.000 kuna, a ja sam se zalagala da ga podignemo na barem 24, što smo u konačnici i uspjeli. Za mene jedno iskustvo koje mi je otvorilo oči u smislu toga da sam samo nepunih godinu dana prije morala posuđivati novac jer sam za svoj studentski rad morala platiti jako visok iznos poreza, a već kasnije donijela sam neku promjenu koja će možda nekim mladima olakšati taj put i koja će ići u smjeru toga da rad mladih ljudi ne kažnjavamo, nego da olakšavamo uvjete u kojima se on odvija. Poduzetništvo nije samo posao, to je strast. Stvaranje nečega iz ničega, rad sa sjajnim ljudima i gledanje kako vaši napori rezultiraju nečim opipljivim i korisnim. To je osjećaj koji se teško može opisati. Vjerujem da se unazad 10 godina vidi ogromna razlika u mentalitetu u Hrvatskoj, kojoj svjedočim čak kao osoba koja ne dijeli nužno konkretno mentalitet grada Zagreba, jer ja dolazim iz manje sredine, tako da sam posvjedočila i mentalitetu iz manjih sredina, mentalitetu većih sredina i mogu reći da to sve skupa nekako ide u smjeru razvoja, u smjeru tih liberalnih vrijednosti. Možda ih ne voli uvijek nazvati liberalnima, ali itekako prihvaća te vrijednosti. Pa s ove vremenske distance imam nekakvu sigurnost i osjećaj lakoće jer ja sam uvijek vjerovala društvu i nekakvoj društvenoj atmosferi koju sam viđala. Pa sam tako imala velik strah oko svakog skepticizma prema EU jer sam ja čvrsto vjerovala da je to najbolja stvar koja nam se može dogoditi. A valjda u tom mom nekakvom bablu tada bilo je dosta snažnog otpora prema EU. To nisam razumjela, toga sam se bojala, ali s obzirom da smo sada već dugo članica EU i da svi uživamo sve blagodati koje smo od toga dobili, vjerujem da i ljudi i atmosfera društva lagano to počinje prepoznavati i cijeniti. A zajedno sa vrijednostima EU na vrata su nam došle i vrijednosti liberalizma i liberalne demokracije, pa je to sve skupa i doprinijelo toj svijesti građana, rekla bih. Sloboda, demokracija, jednakost prilika te poštivanje ljudskih prava temelji su Europske unije. Ove vrijednosti nisu samo apstraktni pojmovi, već konkretni principi koji utječu na svakodnevni život svih nas. Zato ću svoj politički angažman temeljiti na borbi protiv populizma i ekstremizma te osigurati da EU ostane zajednica država u kojoj se poštuju prava i slobode. Za mene prije svega mislim da je najključnije kao osoba iz Hrvatske reći da je moja vizija Balkana koji surađuje na regionalnoj razini. Ja bih voljela da države bivše Jugoslavije i cijelo to područje surađuje kao da je vezano Europskom unijom, a nadam se da će u skorijoj budućnosti i biti vezano Europskom unijom. Moja je poruka uvijek ona o preuzimanju odgovornosti. Uvijek polazi od pojedinca i kao što sam i ranije rekla, vjerujem da kao pojedinci možemo puno. Ne možemo puno ako prebacujemo odgovornost na druge, ako govorimo da naš glas ništa ne donosi, da ne donosimo nikakve promjene. Promjene su velike samo kada krenemo. Važno je krenuti, prihvatiti odgovornost i zalagati se za ono društvo za koje vjerujemo da je najbolje i u kojem najviše ljudi živi slobodno i sretno. Kakvo god to društvo bilo i koja god to ideologija bila, ja pozivam mlade ljude da se aktiviraju i angažiraju.